To bi bilo bolje, da. Kod međudjelovanja struja smo bili govorili da i pokazali kruk s ove cijevi, da mi ne moramo nužno imati struju u vodiču, da možemo imati struju u prostoru koju vode naboji kroz prostor, na primjer elektroni u vakumiziranoj cijevi, u osciloskopima ili starijem tipu monitora, televizora. Iz toga smo onda izvodili i Ampérov zakon, gdje je esencijalno polje koje je generirano strujom moglo staviti naboje izvan takvog vodiča u gibanje. Također možemo generirati konkretan oblik sile na takve naboje izvan vodiča, služeći se opet osnovnom formulom koju smo dobili za međudjelovanje struja, tako što ćemo napisati jednu od dviju struja s pomoć naboja i time dobiti takozvanu Lorentzovu silu, kad joj još pridružimo i gibanje naboja pod djelovanjem električnog polja. Dakle, mi istovremeno ovdje imamo i magnetsko polje i električno polje koje može djelovati na naboj, staviti ga u gibanje. Naprimjer, ako sam ja naboj i ako sam pozitivan naboj, a električna sila djeluje u horizontalnom smjeru, onda će me električna sila gurati prema naprijed ko djeluje u onom smjeru. Koliko sam negativan naboj, ona će djelovati na mene u suprotnom smjeru. Sada, što je ako sam nabijena čestica i uđem u magnetsko polje? Recimo da je magnetsko polje usmjereno prema dolje, onda, budući da je to vektorski produkt, sila će biti usmjerena okomito i na moju brzinu i na smjer magnetskog polja, dakle, nastojat će me negdje zakrenuti. Ako sam ja pozitivan naboj, da li će me zakretati na desno ili na lijevo, s obzirom na ovu formu? Po definiciji vektorskog produkta, na lijevo. No, tako je. Ako promotrimo vektor polja kao vektor koji gleda u ravninu, i ako ja uđem u to magnetsko polje za ovim smjerom, onda ćemo imati vektorski produkt između vektora V, X, B koji je u ovom smjeru. Dakle, kako ćemo onda dobiti rezultat? Kojim smjeru će gledati vektor? U smjeru prema lijevo, ako sam pozitivna čestica. Ukoliko sam negativna čestica, onda će se gibati u smjeru prema desno. Vi vidite također da Lorentzova sila može biti korištena u tom standardnom obliku kao sila koja djeluje na drugi vodič kroz koji prolazi neka struja, kao što smo prošli puta izveli, jednostavno kao silu među dva vodiča. Mi smo također prošli puta pokazali da možemo generirati magnetsko polje u materijalima i najbolje u feromagneticima. Prema tome će biti svejedno da li mi za djelovanje na naboje, odnosno struje, koristimo polje koje je generirala druga struja ili koje je sadržano u nekom magnetu, dakle koje generiraju atomarne struje u magnetu. Slijedi da ćemo moći ovo međudjelovanje i Lorentzovu silu iskoristiti za gibanje vodiča kroz koji teče struja. Mi vidimo ovdje sjenu naše potkove sa strujnim elementom u njoj. Ako ja pustim struju kroz ovaj vodič, onda će se pojaviti sila koja će nastojati izbaciti naš strujni element iz potkove. I naravno, ako ja promijenim smjer struje, onda će se sila manifestirati u suprotnom smjeru, to jest bit će strujni element uvučen više u potkovu. Mi vidimo da je sila međudjelovanja, Lorentzova sila, primjenjiva ne samo na pojedine naboje u gibanju, kao na primjer u ovom prikazu, u ciklotronu,
ili u bilo kakvom elementu kojem koristimo magnetsko polje ili kombinaciju magnetskog i električnog za kretanje elektrona, nego je on sasvim konkretnom svakodnevnom načinu generiranja gibanja strujnih elemenata, dakle de facto primarno elektromotora. No prije nego što pređemo na elektromotore same, mi ćemo još pogledati takozvani Ørstedov pokus, gdje ćemo obrnuti ovaj prikaz i pokazati zakret permanentnog magneta u polju produciranom električnom strujom. Kao što vidite, magnetska igla se zakreće zbog prolaska struje vodičem u njenoj blizini. I ako ja sad zamijenim kontakte i promijenim smjer magnetskog polja, onda će zakret biti u suprotnom smjeru. Dakle, po pravilu desne ruke se formira polje u kojem će se onda orijentirati ovaj naš trajni magnet. Sad Faraday, fizičar 19. stoljeća, je došao na ideju da reverzira ovaj pokus i da gibanjem magneta u petlji generira struju. Dakle, ako smo mi generirali pomak prolaskom struje, zaključak je da ćemo na sličan način moći generirati struju pomakom. Pa pogledamo to na ovom primjeru. Imamo magnet kojeg ćemo staviti u zavojnicu koja je spojena na ovaj ampermetar. Kao što vidimo, mi imamo evidenciju prolaska struje kroz zavojnicu, to je zgibanja naboja u ovom našem strujnom krugu. Ali pogledajmo još jedan puta što je esencijalni element toga. Ako ja jako sporo uvlačim ovaj magnet unutra i ostavim ga unutra, nema struje. Struje se pojavljuje samo kod gibanja i to gibanje mora biti to brže što viši napon želimo generirati. I sad je sljedeći korak pitati se da li mi možemo ići i dalje u smjeru poopćivanja onog međudjelovanja struje kojeg smo pošli. Dakle, da li je moguće strujom producirati struju? To jest, da li je moguće stavljanjem vodiča kroz koji prolazi struja u drugom vodiču koji je u blizini tog vodiča, odnosno zavojnice, inducirati drugu struju. Sad mi vidimo da praktički je otklon vrlo mali. Za razliku od magneta je otklon vrlo mali. I onda se sjetimo onog što smo radili prošli put, a to je da materijali mogu pojačati magnetsko polje, vanjsko, tako što će u sebi generirati svoje unutrašnje magnetsko polje koje će biti nekoliko puta jače nego magnetsko polje u vakuumu. Dakle, kao što vidite, mi imamo ovdje sad jednak efekt kao što smo imali sa permanentnim magnetom. Drugim riječima, mi smo sada u mogućnosti da iskoristimo međusobno djelovanje struja za pomicanje objekata u prostoru, dakle kao motor, a istovremeno i za generiranje napona i struja u uređaju koji nazivamo električnim generatorom. Da bismo ovo bolje razumjeli, mi ćemo sa tehničkog prezentiranja preći na teorijsko izvođenje osnovnog zakona koji stoji u osnovi induciranja napona gibanjem ili promjenom polja u okolini petlje u kojoj induciramo taj napon. I ovdje je prikazan naš način generacije napona u petlji. Dakle, mi smo micali petlju u blizini druge petlje kroz koje je prolazila struja. Naravno, faktički smo mi ovdje izveli to na suprotan način, ali to je irelevantno za onaj prikaz. Zbog toga jer ono što smo mi napravili, mi smo stavili petlju kroz koju je prolazila struja u drugu u kojoj smo inducirali napon. Ali isto tako smo mogli gibati ovu drugu pa bismo dobili isti rezultat. Ne? I to je ono što je prikazano na ovoj slici. Također mi možemo mijenjati našu struju
I opet ćemo dobiti isti otklon. Dakle, vidite, postoje dva načina na koji možemo inducirati napon. Jedan način je taj da jednostavno mijenjamo iznos polja i smjer polja. Drugi način je da u blizini petlje u kojoj hoćemo da se inducira struja pokrećemo izvor magnetskog polja koji će onda opet na jednak način generirati struju u drugoj petlji. Ovaj prikaz ćemo zamijeniti sljedećim i promatrati tok kroz petlju C. Ovo je definicija toka kroz petlju kada promatramo površinu koju petlja razapinje. Recimo da je to neka proizvoljna petlja i mi smo vidjeli uvijek da po Stokesovom teoremu mi možemo izjednačiti doprinos silnica kroz tu petlju sa doprinosom kroz površinu koju razapinje petlja. No mi smo isto tako rekli da je sasvim svejedno zapravo kakva je ta površina. Ta površina može biti u prostoru razapeta ovom petljom, a isto tako možemo imati ovaj slučaj kao što imamo na našoj slici, to jest da odaberemo našu površinu koju razapinje petlja C tako da nam omogućuje što jednostavniji matematički opis. Opis koji želimo dobiti je definicija toka kroz površinu koju razapinje krivulja C u dva različita vremenska trenutka. Dakle, u trenutku T je ta površina S ovdje išrafirana zeleno i u trenutku T plus DT će se C pomaknuti tako da dođe u položaj C2, ali mi sada možemo promatrati površinu koja je sastavljena od prvobitne površine S i ove trake koja povezuje C2 i C1. Matematički je to isto zbog ovog efekta da mi možemo razapeti bilo kakvu površinu. I prema tome mi ćemo onda promatrati tok kroz ovu drugu površinu i na taj način ćemo dobiti taj tok kao zbroj toka kroz zelenu površinu S i ove trake koja je ovdje prikazana. To ćemo napisati kao integral po površini čiji je infinitezimalni dio ds koji je tu prikazan. Ova zelena površina S, to je površina po kojem integriramo B in dA, tako da nam daje tok phi u trenutku T. To je smisao ovog tu. A u trenutku T plus DT mi promatramo tok koji je zbroj toka phi, dakle kroz površinu S i doprinosa kroz našu traku ds. Naime, tu moramo matematički razlučiti naš prikaz i uočiti da je površina S, koja je ovdje zelena, površina koju je razapinjala krivulja C, koja odgovara fizičkom prolasku struje kroz petlju u tom trenutku, površinu S plus ds smo dobili matematički tako što smo promatrali fizičku petlju C, C2, u trenutku T plus DT, na kojoj smo razapeli površinu S plus DS, koja je matematička, ali površina S tog matematičkog dijela je ista kao i površina S koju smo fizički imali u trenutku T. Dakle, kada gledamo tok phi u trenutku T plus DT, mi ga možemo napisati kao tok kojeg smo imali u trenutku T kroz površinu S plus onaj dio koji odgovara površini DS. Jer mi na taj način imamo jedan blend od fizike i matematike u našem opisu. Sada gledamo infinitezimalni element ove površine DS. Se može prikazati kao visina od ds-a, to je vdt, to je put kojeg je prešla krivulja c od t do t plus dt, puta dl, to je širina tog infinitezimalnog elementa. Dakle, kad zbrojimo sve dl-ove, onda ćemo dobiti duljinu krivulje c. Prema tome, ovo se može napisati na ovaj način. Sad, zašto smo mi htjeli to napisati na taj način? Zato da to možemo iskoristiti za izraz koji nam znači derivaciju po definiciji i na taj način dobiti brzinu promjene toka u vremenu. Da bismo ovaj izraz malo drukčije napisali, mi ćemo koristiti opću matematičku formulu koja glasi ovako, kao što je ovdje zeleno prikazano, tako da ćemo dobiti mogućnost da umjesto ovog izraza imamo vektorski produkt između V i B. S druge strane ćemo ovo prepoznati kao
Lorentzovu silu koju smo imali ranije, onaj dio koji se odnosio na magnet. Dakle, magnetsko polje i koji je djelovao na naboj. Sada možemo prepoznati u formuli koju smo dobili i vidjeti da će efekt na naboje u toj zavojnici biti gibanje naboja u njoj, dakle struja. Struja po naboju je polje, dakle u vodiču će se formirati polje koje će djelovati na naboj. To polje se opet može napisati kao F kroz Q u obliku ovog integrala i svesti na ovu gornju jednadžbu, dakle na ovaj gornji izraz za promjenu toka. Na taj način smo povezali promjenu magnetskog polja sa naponom u drugom vodiču, kojeg onda zovemo elektromotornom silom. Sad ono što možemo zamijetiti je sljedeće. Na prethodnom slajdu smo bili dobili da je to polje generirano silom koja pokreće naboje kroz vodič. I ta sila nije konzervativna, budući da ne odgovara osnovnoj elektrostatskoj jednadžbi. Sjetimo se, naše elektrostatske jednadžbe su bile generirane Coulombovim zakonom. Coulombov zakon je uključivao prikaz sile uz pomoć gradijenta potencijalne energije, dakle konzervativne sile. U slučaju inducirane struje vidimo da polje nije jednako nuli po našoj petlji kroz petlju C i prema tome zaključujemo da ono nije konzervativno, odnosno ako se podsjetimo na analogiju sa fluidima, da se po Stokesovom teoremu može prikazati kao rotacija, i ako se sjetimo vrtložnosti i nestacionarnog gibanja u fluidu i viskoznosti koja je bila nekonzervativna sila, onda vidimo paralelu sa ovim našim rezultatom da smo dobili polje u vodiču koje nije konzervativno. Sad kad imamo ovakav rezultat, mi možemo prijeći na generaciju napona i struja uz pomoć bilo njihovog gibanja, dakle uz pomoć bilo gibanja vodiča u permanentnom magnetskom polju, bilo međusobnog gibanja vodiča koji će uzajamno inducirati struje. Isto tako, to znači generiranje kretanja prolaskom struje kroz petlje u magnetskom polju. Ovdje promatramo jedan strujni element koji može biti proizvoljnog oblika. Tom strujnom elementu pridružujemo smjer, dakle vektor, koji će po iznosu biti površina. I kada promatramo tok, koji je po definiciji, što imamo tamo, dan kao integral magnetskog polja po površini, mi vidimo da je taj tok konstantan do na utjecaj kuta kojeg međusobno zatvaraju vektori S i B. Jer kad mi promatramo permanentno magnetsko polje, dakle konstantno magnetsko polje, onda možemo to izlučiti iz integrala van. Ovo nije ništa drugo nego površina sama. Dakle, ono što ćemo dobiti to je B in S. Skalarni produkt se svodi na kosinus kuta među njima. Međutim, taj kut se mijenja kako naš okvir rotira. Prema tome mi taj kut možemo napisati kao omega t. Tok je definiran u vremenu ovim faktorom, što znači da on raste do nekog maksimuma koji je bs, zatim pada na nulu i mijenja smjer i pada do minimuma od minus bs. Tu ulazi Faradayev zakon koji kaže da će inducirani napon, to jest elektromotorna sila, biti jednaka minus d phi po dt. Derivacija ovog izraza će nam dati minus sinus omega t omega, dakle dobit ćemo omega bs sinus omega t i prema tome ćemo dobiti izmjenični napon. Taj izmjenični napon onda znači vrstu struje koju smo dobili gibanjem vodiča u permanentnom magnetskom polju. Dakle, ovo istovremeno i generator i elektromotor, ovisno o tome da li puštamo struju ili dobivamo struju. Pauza.